Dragi moji gledajte, danas vam želim nekoliko dati jako bitnih informacija koje će značajno podržati zdravlje vaše kože, smanjiti rizik od nastanka bora. Specijalno veliki broj vas muči, to će biti one staračke mrlje, to je ove starije osobe, imaju staračke mrlje jako često, određene vrste promjene načina života, prirodni lijekovi vam tu mogu pomoći, za današnju emisiju će vam to biti upravo ova tema. Staračke mrlje koje se obično javljaju s godinama uzrokovane su brojnim čimbenicima, kao što su izlaganje suncu, nedostatkom određenih nutrijenata ili smanjenju kolagena u koži. Klasični tretmani često nisu dovoljni, učinkoviti i zahtijevaju duži vremenski period primjene. Ono što ću danas preporučiti biti će EMU ulje. EMU ulje ima jedinstvenu kombinaciju masnih kiselina, među kojima su omega-3, omega-6 i omega-9 masne kiseline. Omega-9 masna kiselina ili oleinska kiselina je vrlo prisutna u ljudskoj prehrani, a povezuje se sa smanjenjem LDL lošeg kolesterola i povećavanjem HDL kolesterola. Omega-6 masna kiselina ili linolna kiselina sudjeluje u obnavljanju oštećenih stanica kože, a omega-3 masna kiselina pomažu isto tako u zdravlju kože i slično. Prevedeno znači, morat će vam prva preporuka biti danas, ako ikako moguće, da negdje putem internetskih dućana zdrave hrane kupite EMU ulje. EMU ulje ima mnoge zdravstvene blagodati i danas u mnogim studijima je dokazano da savršeno djeluje na funkcioniranje vaše kože. I ako imate starečke pjege, imate bore, imate vidljivo loš ten i slično, redovita topikalna primjena EMU ulja može vam itekako pomoći. Isto tako možemo reći, za brisanje samih starečkih mrlja i drugih kožnih promjena izazvanih starenjem ili vaškim utjecajem će vam trebati prije svega cink. Uzimajte ga 80 mg dnevno. Cink je esencijalni mineral koji igra ključnu ulogu u zdravlju kože, pomaganju zacjeljivanja rana, kao i održavanju razine kolagena u vašem tijelu. I vi ako imate cinka redovito u vašem organizmu, imat ćete manji rizik od nastanka bora, vidljivih znakova starenja i staračkih pijega. Zato vam cink treba. I često imate kroničan nedostatak cinka, pa imate kožne poteškoće. Isto tako vam, moji dragi gledatelji, treba vitamin C. Vitamin C je ključan za normalno funkcioniranje kože, kolagena i smanjivanje rizika od nastanka staračkih pijega. Često ljudi imaju kroničan nedostatak cinka, imate ove sve kožne poteškoće. Moja dalja preporuka će biti da apsolutno koristite vitamin E, 150 do 200 internacionalnih jedinica dnevno. Vitamin E je izvrstan antioksidans koji poboljšava zdravlje kože, smanjuje upalu i može pomoći u smanjenju oštećenja izazvanih UV zračenja. Također može pomoći u prevenciji starečkih mrlja. Ono što vam još zapravo htio preporučiti, jedan od izvanrednih prirodnih lijekova za zdravlje vaše kože će biti koenzim Q10. Koenzim Q10 vam je prirodna supstanca koja se nalazi u vašem tijelu i ona je u najvećim koncentracijama kad imate 20-30 godina, kad imate krasnu, prekrasnu, mladoliku kožu. Mi što smo stariji pa imamo 50 godina, 60 godina, mi to koenzima Q10 imamo sve manje, manje, manje u tijelu. I što je taj koenzim Q10 manje u organizmu, imamo vidljivi znakova starenja, bora i slično. Zato ću vam tu preporučiti, najčešće se uzimati oko 90 mg dnevno za veliki broj osoba od srednje do starije životne dobe. Kombinacija EMU ulja sa dodacima poput cinka, vitamina C, vitamina E i koenzima Q10 može pružiti snažnu podršku vašoj koži, čineći je zdravijom, mlađom i ljepšom. EMU ulje se pokazalo kao izuzetno koristan prirodni lijek za različite kožne probleme, uključujući staračke mrlje i oštećenja kože. Ono što vam zapravo želim reći, ja bih volio da vi to malo razmotrite, da počnete na taj način funkcionirati. Uz ove prirodne lijekove počnite prakticirati isprekidani post, to je najzdraviji režim prehrane kojima sam napisao u mojoj prvoj knjizi, isprekidani post plus konzumiranje EMU ulja, plus konzumiranje vitamina C, vitamina E, cinka i potencijalno koenzima Q10, značajno ćete podržati zdravlje vaše kože. Samo morate voditi računa da veliki broj svakodnevnih aktivnosti koje mi radimo, loša prehrana, pušenje, alkohol, lijekovi i slično, uništava te minerale i vitamine u našem tijelu i naše zdravlje. Zato su naše bore toliko vidljive. Međutim, ako ćete jednog dana odlučiti živjeti zdravo, prakticirati prave režime prehrane, uzimati prirodne lijekove, onda ćete početi staračke mrlje uklanjati prirodno, sigurno i vidljivo. Nekom će te staračke mrlje nestati za tjedan, dva, tri, nekom će možda trebati 6 mjeseci, to ovisi sve u vašem stanju, primjenu načina života i generalno što uzrokuje sve vaše poteškoće. Međutim, za današnju emisiju za kraj,
za uklanjanje staračkih mrlja, brzo, sigurno, prirodno koristite M ulje, koristite vitamin C, vitamin E, cink i sami koenzim Q10, savršena situacija. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvo, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanjem. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi moji dragi gledatelji koji me dosta bolesti, dosta mi je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje već čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mario Lab Centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 9179 200. Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, što je prva knjiga, i druge knjige se dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, i Čudesni lijekovi, prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste sami slušali iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijeloga svijeta. I mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja vam u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodni i siguran način.